Znamo se između nas vlada povjerenje koje smo stjecali svih ovih godina, a to ćemo povjerenje potvrditi u nedjelju na ovim izborima. Dakle, u nedjelju se bira između plavog Zadra i crvenog Zadra. Poručuje Božidar Kalmeta, kandidat za gradonačelnika, stanovnicima mjesnog odbora Gaženica, koji su ga dočekali u velikom broju. Pobjeda neće doći samo od sebe, ali će doći ako svi izađemo, pozvao je Kalmeta birače. Zvonimir Vrančić, kandidat za zamjenika gradonačelnika, podsjetio je da je gradska uprava smanjila cijenu legalizacije i učinila je prihvatljivijom svima. Do kraja mjeseca u vašem mjesnom odboru proradit će i ambulanta, a napravljeno je i sportsko te igralište za djecu. Sve ćemo napraviti i da vaš život u ovom ovdje, našoj, vašoj četvrti, bude takve razine i takvog nivoa i sa takvim zadovoljavanjem svih potreba kao i svih ostalih građana našeg grada. Iako ima još neučinjenih stvari, u našoj osobnoj iskaznici stoji da smo poboljšali uvjete života u svim dijelovima našega grada, zaključio je Vrančić. We'll be right back.